se djeca djeca. Pa kako ne znaš djeca mi, Anja se nada. Se nisu tu ušli, Anja. Anja se nada. E, mami djece. Gdje mi je, gdje djece? Gdje mi je otišao? Učiš ga nam? Tiki sam, izlazi mi iz vode, oši se utuši, dragi van. E, mama, udario sam se. Pa sad ćete vidjeti kad se ja vama spustim.